prije svega čestitam novi izabranom predsjedniku gospodinu Zoranu Milanoviću. Želim mu puni uspjeh, nadam se dobroj suradnji od interesa jačanja sposobnosti Hrvatske vojske. Ovaj puta su građani se veći iz većinskog odjavili za Zorana Milanovića i to treba poštovati. Hoću reći, različit su od lokalnih i različit su od parlamentarnih izbora, gdje mi inače ne gubimo, nije u zatvoru. Koje krivac za ovu situaciju? Čujte, treba to analizirati i vidjeti, ali to je za nas sada. Imamo novog predsjednika koji ljubi većinu, potpuno većine građana Hrvatske. Gledajte, nažalost, ne samo u Zadarskoj bolnici, mi u brojnim županijama, odnosno na brojnim radilištima, očito nismo godinama prije 5, 10, 20 godina dobro planirali specijalizacije, a negdje se nisu ljudi javljali, tako da imamo sada problem ginekologije kojega ćemo premostiti kao što premoštavamo i druge, ali više nećemo na godišnjoj razini planirati specijalizacije, što smo sad počeli raditi na 5 godina, kako nam se za 5 ili 25 godina takve stvari ne bi događale.